Wish I'll se bojim, hoću li potonuti. Ti si tajna kojoj idem, u vjeri ja ću hodati. Dubine čuva tvoja milost i moćna ti desnica. Kad krene strah i dođe slabost, ti ostaćeš moja pobjeda. Ime tvoje zazvaću i gledat gore iznad svih valova. U tebi miran ostaću, Tvoja sam, samo tebi pripadam. Pasti
Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Draga braćo i sestre, danas na svetlovenu presvetoga trojstva prisjećamo se da smo se okupili u ime Oca i Sina i Duha Svetog. I presveto trojstvo je ono zajedništvo koje nas uči ljepoti da imamo jedan drugoga i da smisao života je da budemo jedni za drugi. Pod ovom svetom misom želim s vama zahvaliti za svojih 25 godina svećeništva. Bogu sam zahvalan. Prepoznao sam svaki dan upravo to iskustvo Božje ljubavi koje se toliko puta očitovalo i koje me naučilo poniznosti da znadem uvijek reći jedno veliko hvala za svaki dan moga svećeničkog života. Ovdje okupljeni, draga braćo i sestre, saberimo se, Bogu zahvalimo što nas ljubi, što nas je postavio da budemo ljubav u ovome svijetu. Također, bilo da smo obiteljski ljudi, bilo svećenici, redovnici ili redovnici. Ovdje smo na zemlji da slavimo Boga i da bi jednom zajedno svi veličali Boga u vječnosti. Ispovedam se Bogu svemogućemu i vama braćo, da se griješi mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju Braziljevicu, sve anđele i svete i vas braćo, da se molite za mene, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe i uveo nas u život vječni. Amen.
riječi istine duha posvetitelja da ljudima objaviš tajnu svoga života. Udjeli nam da ispovjedamo pravu vjeru, priznajemo slavno i vječno trojstvo, te se klanjamo tebi svemogućem i jedinom Bogu, po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Boga, po sve vijeke vjekova. Poslušajmo Božju riječ. Čitanje knjige mudrih izreka. Ovo govori mudrost Božja. Gospodin me stvori kao počelo svoga dijela, kao najraniji od svog čina u pradoba. Oblikovana sam još od vječnosti, od iskona, prije nastanka zemlje. Rodih se kad još nije bilo pradubina, dok nije bilo izvora obilnih voda. Rodih se prije nego su utemeljene gore, prije brežuljaka, kad još ne bijaše načinio zemlje, ni poljana, ni početka zemaljskom prahu. Kad je stvarao nebesa, bila sam nazočna, kad je povlačio krug na licu bezdana, kad je u visini utvrđivao oblake i kad je odredio snagu izvoru pradubina, kad je postavljao moru njegove granice, da mu se vode ne preliju preko obala, kad je polagao temelje zemlje. Bila sam kraj njega kao graditeljica, bila u radosti iz dana u dan, igrajući pred njim sve vrijeme. Igrala sam po tlu njegove zemlje i moja su radost djeca čovjekova. Riječ Gospodnja. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim.
Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Rimljanima. Braćo, opravdani vjerom, u miru smo s Bogom po Gospodinu našem Isusu Kristu. Po njemu imamo u vjeri i pristup u ovu milost u kojoj stojimo i dičimo se nadom slave Božje. I ne samo to, mi se dičimo i u nevoljama jer znamo. Nevolja rađa postojanošću, postojanost prokušanošću, prokušanost nadom. Nada pak ne postiđuje. Ta ljubav je Božja razljevena u srcima našim po Duhu Svetom koji nam je dan. Riječ Gospodnja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: još vam mnogo imam kazati, ali sada ne možete nositi. No kada dođe On, Duh istine, upućivat će vas u svu istinu, jer neće govoriti sam od sebe, nego će govoriti što čuje i navješćivat će vam ono što dolazi. On će mene proslavljati, jer će od mojega uzimati i navješćivati vama. Sve što ima Otac moje je, zbog toga vam rekoh, od mojega uzima i navješćivat će vama. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Draga braćo i sestre, dragi svečaru, evo, koji danas Bogu zahvaljuješ, kako si i sam rekao, za 25 godina svoje svećeničke službe. Danas kad slavimo Antonijov jubilej, onda svakako možemo razmišljati o tome što lik ili osoba svećenika može značiti u našemu životu. Ali prije nego do toga dođem, htio bi se možda malo ovako drugačije osvrnuti na ovaj naš današnji blagdan Presvetog Trojstva. Znamo da je ovih dana završavala nastava ili završava i da svaki đak ima jedan trenutak u svojem životu koji mu jako teško padne kad ga njegov učitelj ili profesor pita da odgovori na neko pitanje i onda je pitanje ne znam.
To đaku jako teško pada. A znate što učitelju teško pada? Kad mu đak kaže ne razumijem. Jer to bi značilo da učitelj nije prenio znanje na svoga đaka i onda da je on isto tako jednom minusu. To vam sve govorim isto zbog toga što danas, slaveći blagdan Presvetog Trojstva, mi se nalazimo u toj ulozi jednog đaka koji ne može sa sigurnošću reći tko je, što je Presveto Trojstvo. Mi možemo samo reći ne znam i još ići dalje i govoriti ne razumijem. Jer evo, sami smo po prirodi tako složeni da želimo otkrivati tajne, da želimo saznavati nova znanja, ali kad dođemo do Presvetog Trojstva, onda kao da stojimo pred zidom, a praktički danas smo se na ovu svetu misu okupili upravo zato da bismo slavili Presveto Trojstvo, odnosno zahvalu žrtvu. I kad čitamo Stari Zavjet, onda kažu neki da Stari Zavjet sam po sebi šuti o Bogu, iako o njemu govori. Ali vidi, o Bogu šuti, o Bogu govore samo od Boga pozvani ljudi koje nazivamo prorocima. I pazite, koji su god bili, rijetki su ti koji nisu osjetili mučeništvo u vlastitom životu. Možda jedini Ilija prorok, za kojega znamo da evo u vatrenim kolima otišao u nebu, dok su svi drugi koji su se svojim životom zauzimali za Boga, praktički jako loše u ljudskim mjerilima završili svoj život. O Bogu su govorili proroci. Bog se nije drugačije objavljivao, ako, onda vrlo rijetko Mojsiju i tako dalje. Ali zato, ulazeći u Novi Zavjet, susrećemo Isusa Krista, drugu božansku osobu koja nas uči tko je Bog. I tu bih vam nekako rekao da je vi na današnji blagdan se malo, ili svi da se preispitamo. Jer kad Isus govori o Bogu, on nama otkriva kako Bog vidi čovjeka, kako Bog vidi muškarca i ženu, kako Bog vidi grešnika, bolesnika, patnika, uzetog, slijepog, čak i mrtvog. I svi oni u Božjoj optici imaju svoje mjesto. Bog nikoga ne stavlja po strani. Žele da svi budu uz njega. I budući da je tako, mi kažemo da onda Boga prepoznajemo kao dobrog, milosrdnog, otvorenog i širokog Oca koji sve privlači k sebi jer želi da svi budu s njime i da budu sretni. Samo evo i današnje evanđelje daje jedan ključ za razumijevanje kad kaže Isus, veli, još ja vama imam jako puno toga reći, kazati, ali veli sada ne možete nositi, no kada dođe On, Duh istine, upućivat će vas u svu istinu. I mi se kao vjernici kršćani baš danas pitamo, a kakve veze i kako se Presveto Trojstvo preslikava na moj vlastiti svakodnevni život. Samo po ovome, po Duhu istine. Kad odete s ove svete mise i dođete u svoju kuću, svojoj ženi, svome mužu, djeci, prijateljima, na kavu ili gdje, vaše raspoloženje unutarnje bit će tako da u razlučivanju onoga što činite pristajat ćete uz istinu. Odmaknut ćete se od laži jer želite biti vjerodostojni, da ono što vjerujete, ono o čemu mislite, ono što govorite, osjećate i činite jest samo istina. I onda se može reći da Presveto Trojstvo uz Boga Oca, Boga Sina i Boga Duha Svetog proželo je cijeli naš život i onda smo mi narod istine koji ide za Kristom, za Bogom koji je otvoren svima. I sad kad dolazimo danas Bogu zahvaliti za dar svećeništva našega župnika. Kako se svećenički život očituje prema Presvetom Trojstvu? Kako se očituje prema Isusu Kristu koji sve nas poziva u svoju službu? Meni za ovu današnju prigodu dolazi slika molitve Isusove u Gecemanskom vrtu, gdje se Isus, nakon što je ustanovio sveti red,
i nakon što je ustanovio Euharistiju u dvorani posljednje večere, recimo to tako, u svojoj snazi i sili, zajedno sa svojim apostolima u sigurnosti posljednje večere, želi otisnuti u jedan nepoznati prostor i dolazi u Gecemanski vrt. Dakle, slavio je Euharistiju, rekli bismo danas, pričestili smo se, bili smo zajedno sa svojim prijateljima, sa učenicima, apostolima i spuštamo se u Cedronsku dolinu među stara stabla masline. I sad što se događa? Događa se jedna tamna noć, događa se jedan vrt molitve, vrt neizvjesnosti, vrt straha, vrt izdaje, vrt razočaranja. Puno toga se događa u tom maslinskom vrtu. Oko Isusa su samo neki, a neki spavaju. Neke poziva bliže, neke ostavlja dalje, a Isus vati. I kažemo mi ovako, da naša svećenička služba koju mi vršimo nekako svoj opis prepoznaje u poslanici Hebrejima, koja kaže ovako, da se svaki veliki svećenik zaista od ljudi uzet za ljude se postavlja, a u odnosu prema Bogu da prinosi darove i žrtve za grijehe svi u nas. I kaže dalje, on može primjereno suosjećati s onima koji su u neznanju i zabludi, jer je i sam zaogrnut slabošću. Kad poslanica Hebrejima kaže da je svećenik uzet od ljudi, ne kaže ona da ga je Bog uzeo od ljudi, nego je on uzet od ljudi da za ljude prinosi darove i žrtve za grijehe. To je jako vezano uz ovaj Gecemanski vrt. I zato bi evo tebi, Antonio, baš danas dao nekako na srce i u misli razmišljati o Gecemanskom vrtu. Jer svaki od nas, trebamo reći, doživljava i svoje strahove vrtne, i svoja razočaranja, i svoje neznanje, i razne izdaje, i razna potezanja mača. Sjetimo se Petra, apostola, u tom istom vrtu. Dakle, Gecemanski vrt je opis za ljudsku dramu i životnu dramu. Ali Isus daje poruku kroz onu svoju molitvu, kad i on sam prepoznaje što njega sutra čeka na Veliki petak, da kaže: Oče, ako je moguće, neka mi moiđe čaša muke, kalež muke koji svaki dan svećenik prikazuje na ovome oltaru. I nastavlja Isus, a to i mi nastavljamo, ali Oče, neka ne bude moja, nego neka bude tvoja volja. Tko bi površno gledao na to, mogao bi reći da Isus Krist, iako Bog bez ikakva grijeha, ostaje neuslišan, ostaje ostavljen i od prijatelja, apostola, ali od samog Boga. Ali mi kao vjernici znamo da njegova molitva, jer je utemeljena na ustrajnosti života i predanja Bogu, biva uslišana u nedjelju uskrsnuća. Jer mu Bog daje život i nama svima preko toga daje nadu da ono što mi u svojem vlastitom životu, običnom, obiteljskom, svećeničkom i redovničkom, toliko puta smo doživjeli i pred time se ne treba skrivati i nekako to zamatati u celofan, ima svoj put. Jer nas Bog želi dalje. A kako nas želi dalje? Isto tako, ta poslanica Hebrejima kaže ovako: da je Gospodin Isus u svoje dane sa silnim vapajem i suzama prikazivao molitve i prošnje onomu koji ga je mogao spasiti od smrti. I bi spašen, kaže poslanica, zbog svoje predanosti. Zato evo, dragi Antonio, tebi kao pastiru ove župe, mi to, vjerujem, svi s pravom i želimo,
da potpomognut svojim prijateljima, braćom i sestrama u vjeri ustraješ u tom svom vrtu kamo te Bog postavio biti autentičnim i cjelovitim svjedokom njegove žive riječi. Da dok tebe tvoji župljani budu susretali, gledali, promatrali, na tebi se napajali, da vide da u tvom srcu živi presveto trojstvo i njegova živa riječ. Zato, razmišljajući si o tome što bi se svečaru moglo danas pokloniti. Svašta pada na pamet, ja vjerujem da ćete mu vi pokloniti svoje molitve, jer nama, svećenicima, nema veće opomene, ne dara, nego opomene, kad čujemo da nam netko kaže: župniče, ja za tebe molim. Jer kroz glavu onda prođe sve. Jesam li što zgriješio, jesam li što krivo napravio, da on ima potrebu moliti za mene. Ali u isto vrijeme molitva vjernika pomaže nama da ostanemo ustrajni na svom putu bez obzira na kalež muke koji dolazi. Zato sam si razmišljao što pokloniti svečaru i mislim da ništa pogodnije danas na blagdan presvetog trojstva, kad slavimo tvoj jubilej, ne bude baš komad kamena iz Gecemanskog vrta, gdje hodočasnici dolaze i prisjećaju se gdje se Isus krvavim znojem znojio, razmišljajući o svom životu i moleći Boga da ne posustane, da ostane vjeran poslanju, a to je dati svoj život za Boga, kao što svećenik daje svoj život za svoje vjernike i za Krista, ako treba i do proljevanja krvi. I onda i slika svećenika i župnika jedne župe se dade isto tako iščitavati po ovome što današnje evanđelje govori, kad kaže da će nam poslati duha svoga. Zato ja, dok i Antoniju to čestitam, ali vama želim da je ova župa bude prepoznata po plodovima svog svećenika i po plodovima molitava ovih vjernika. Da budete jedno srce, jedna duša, kao apostoli koji su pratili Krista na njegovom putu sve 3 godine, ali isto tako i kroz taj Gecemanski vrt, i da vam se nikada ne dogodi da pobjegnete iz svog malešničkog Gecemanskog vrta. I za kraj, nema ovdje među nama ni jednoga, kako kaže i poslanica Hebrejima, koju sam ovdje citirao, da ne bismo sad i svećenika divinizirali, nema ni jednoga koji od nas nije zaogrnut slabošću. Slabost, propust i grijeh pogađa svakog čovjeka, pa i čovjeka svećenika. Ali uvijek moramo znati jedno, da su u Gecemanski vrt, i to često znadem reći u svojim propovidima, došla 2 zanimljiva lika. Došao je Juda, izdajnik, i došao je Petar, kojega je isto tako zatajio. I jedan i drugi su istoj ravni što se tiče onog ljudskog elementa, ali ih razlikuje samo ono da Juda nije vjerovao da mu Gospodin Isus može oprostiti njegov prijestup, dok je Petar slab računao s tim što sam malo prije spominjao, Bogom milosrdnim i Bogom punim ljubavi. I oprostio mu je i takvome, isto tako slabošću za ogrnutom, dao je da vodi njegovu crkvu. Zato bih rekao ovako, dok mi ovu slavimo zahvalnu žrtvu, ovo je žrtva opravdanja za sve naše grijehe i slabosti koju svećenik prinosi na oltaru Božjem, da kad iziđemo iz ove crkve da se osjetimo opravdani. I zato su 2 bitna grijeha na koje treba posebno svaki kršćanin, a posebno svećenik paziti: na oholost i na škrtost. Jer i jedno i drugo čovjeka, kao i čovjeka svećenika, odvaja i od Boga i od zajednice vjernika, jer oholost života kaže: nitko mi ne treba, sam sam sebi dostatan, a škrtost života kaže: sav sam zatvoren u sebe, s nikim drugim ništa ne želim dijeliti. Zato kažem, sve se prašta osim ovog dvoga,
jer u ovom dvome nema jedinstva koje vlada u presvetom trojstvu, koja je sva nesebična ljubav. A nesebična ljubav, ona se dijeli. To vam želim. Ljubav Božju u životu, snagu Duha Svetoga koja je razlivena u srcima našim, da ova župa sa svojim župnikom bude jedno srce i jedna duša. Amen. Živio svečar. Evo. Vjerujem u jednoga Boga. Ispovjedivši vjeru u presveto trojstvo i klanjajući se svetosti božanskoga otajstva, uputimo svoje molitve nebeskome Ocu. Molimo ga zajedno govoreći: spasi, Gospodine, narod svoj. Spasi, Gospodine, narod svoj. Gospodine, ne prestani nadahnjivati svoju crkvu na iskazivanje ljubavi siromašnima, malinima i odbačenima, molimo te. Spasi, Gospodine, narod svoj. Oče, blagoslovi papu našeg glava, biskupa Dražena, sve biskupe, prezbitere i đakone, da se ne umore u navještanju Kristove radosne vijesti, molimo te. Spasi, Gospodine, narod svoj. Bože, učini da kršćani cijeloga svijeta zauzeto rade na uspostavljanju jedinstva Kristovih učenika, molimo te. Spasi, Gospodine, narod svoj. Gospodine, prosvijetli sve ljude svijeta svojim Duhom Svetim, da spoznaju pravu istinu i smisao svoga života, molimo te. Spasi, Gospodine, narod svoj. Oče, pomozi ovoj svojoj zajednici da od tajstva koja ovdje slavi u svakodnevnom životu hrabro svjedoči, molimo te. Spasi, Gospodine, narod svoj. Bože, primi u zajedništvo presvetoga trojstva našu pokojnu braću i sestre, molimo te. Spasi, Gospodine, narod svoj. Bože Oče, izvore života, Ti si nam u svome Sinu darovao duha radosti. U tom istome duhu mi te molimo da nam uslišiš prošnje i učiniš nas dionicima svoga božanskoga života. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Thank you.
sestre i braće, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Otcu Svemogućemu. Gospodine Bože naš, zazivamo Tvoje sveto ime da posvetiš ove darove. Učini da i mi postanemo vječni prinos Tebi, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Ore srca. Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, sveti Oče, svemogući, vječni Bože. Ti si sa svojim Sinom i s Duhom Svetim, jedan Bog, u trojstvu osoba jedne božanske naravi. Ti si objavio da je ista slava u Tebi, u Tvome Sinu i u Svetom Duhu. Zato ispovjedamo vjeru u pravoga, vječnoga Boga i častimo u jednoj biti tri osobe jednakog veličanstva, koje hvale anđeli i arkanđeli, kerubi i serafi, koji ne prestaju svaki dan klicati, pjevajući složnim glasom. sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati.
Isto tako, pošto večeraše, uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavršio u ljubavi zajedno s papom našim Lavom i biskupom našim Draženom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svijetu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života. S blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu iskrisao miru, o Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti: daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruje mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Da Kristom je pružite jedne drugima. Ja
Evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš dobro moj, nego samo riječi da vraćaš dušu.
nam bude na spasenje tijelu i duši ova pričesti vjera u Tvoje vječno trojstvo i jedinstvo koje smo ispovjedili po Kristu Gospodinu našemu. Draga braćo i sestre, dragi župljani, evo danas dok slavim 25 godina svećeničke službe, moje srce je ispunjeno uistinu dubokom zahvalnošću. Godine su brzo prošle, ali upravo to znači da su bile ispunjene i da su bile blagoslovljene. Godina moga svećeničkog ređenja bila je 2000. kada se slavio veliki jubilej 2000 kršćanstva. I kroz svo to razdoblje, ovih 25 godina, doživio sam posebne susrete sa živim Bogom. Upravo kroz služenje i vjernicima, vama, župljanima, svim ljudima dobre volje, ali osobito ono što mogu posvjedočiti kao svećenik, gdje mi se Bog očitovao toliko puta susrećući se sa bolesnima i umirućima. Evo na poseban način, na mome svećeničkom putu, prati me Blažena Djevica Marija. Zapravo sve župe koje dobivam i koje mi je Bog udjelio su sve marijanske župe. I ono što vam mogu reći da osobito kroz iskustvo Međugorja i Kraljice Mira otkrio sam snagu i ljepotu svete mise, ispovjedi i krunice. Htio bih zahvaliti svojoj obitelji, roditeljima koji su mi bili prva škola vjere i ljubavi, a osobito na molitvama kroz sve ove godine. Zahvaljujem svim vjernicima koje sam susreo kroz ovih 25 godina u svakoj župi, na svakome hodočašću, u svakoj ispovjedaonici, na svakome oltaru. Vaša vjera, radost, bol i traženja oblikovali su i moje svećeništvo. Vi ste me učili kako ljubiti crkvu i služiti sa poniznošću. Evo, kao župnik spoznao sam kako je posebno biti jedna velika obitelj koja zajedno korača na putu prema nebu. Ne zaboravljam i svoju subraću, svećenike s kojima dijelim i radost služenja, ali i teret križa koji nosi ovaj poziv. Posebno pozdravljam dekana našega kustošiškog dekanata i župnika župe Svetoga Nikole Tavelića, evo našega Ljubu. Evo Ljubo, hvala ti što si evo dionik ovoga slavlja i hvala ti na svakoj pomoći i blizini od početka moga dolaska u ovu župu i ovaj dekanat. To mi puno znači. Pozdravljam naravno i svoga subrata koji sa mnom dijeli sve radosti i poteškoće, velečasnoga Darija, s kojim evo ono što sam jedanput rekao i mogu to još jedanput posvjedočiti, odlično se slažemo. Nije bilo ni jedanput da je bilo napetih situacija. Uvijek znamo i da Evo, pozdravljam na poseban način i meni dragu osobu, ocu Iliju Tipurića. On je bio i u petak na svetoj misi. Dok sam bio župnik u Remetama, on je bio moj župni vikar i evo ono mogu reći da smo odlično surađivali, uvijek smo se razumjeli i pomagali. Oče Ilija, evo hvala ti što si došao i pozdravi također i subraću u Remetama. Posebna zahvala ide današnjemu propovjedniku Fratomislavu Glavniku. Prije nekoliko dana i on je misom zahvalnicom proslavio srebrni jubilej
25 godina svećeništva, pa iskrene čestitke također i tebi. Evo, dragi prijatelju, puno mi znači da si se odazvao da budeš mi današnji propovjednik na ovome mome slavlju. I mogu reći da uistinu prijateljstvo je jedan veliki dar i svećeničko zajedništvo je posebna milost. I kod tebe sam to na poseban način doživio i uistinu Bogu zahvaljujem na tome. Evo, neka te prati zagovor naše nebeske majke, Blažene Djevice Marije, koja je čuvarica našega poziva. I hvala ti na prekrasnim mislima i ovaj primjer sa Gecemanskim vrtom je odličan i kako mi je rekao, kako mi je šapnuo, možda ste vidjeli da mi nešto šapuće, kaže, sada tvoja župa ima relikviju za Veliki četvrtak. Eto, zahvaljujem župnome zboru koji je oplemenio ovo mislno slavlje, evo, hvala vam. Ovih dana se tako lijepo orilo dok ste imali probe, Bog vas blagoslovio i uistinu svaka pjesma je prekrasna molitva. Hvala evo i našim bogoslovima, Ivici i Judici i Matko. On je inače, kad sam bio u Remetama, iz susjedne župe u Bešićima, tako da i njega znam i njegove početke. Mislim da sam ja tebi napisao preporuku, njemu sam napisao preporuku za bogosloviju. Tako, evo, hvala vam dečki da ste se odazvali, hvala i dragim ministrantima. Htio bih pojedinačno spomenuti još mnogo imena koje su mi darovana kroz ove godine, ali ipak neka bude dovoljno reći za sve vas koji ste mi darovani, kažem, kroz ove godine, da je Bog po našoj povezanosti, evo, s vama učinio toliko lijepih stvari i sve nas je oplemenio i blagoslovio. Evo, dragi župljani, kako je milosno imati svoj dom. Kako je milosno imati svoju obitelj u kojoj si prihvaćen. Kako je rekao brat Tomislav, mi nismo savršeni, mi smo grešnici. I padamo i mi se isto ispovijedamo, ali lijepo da jedni druge gledamo u čistoći srca i da jedni druge gledamo u ljubavi, jedni druge razumijemo i prihvaćamo. Evo, hvala vam na tome što ste me uistinu prekrasno prihvatili. Evo, sada će biti skoro 2 godine. Jer uistinu doživio sam i vašu ljubav, vašu suradnju i blizinu. I u ovome kratkome razdoblju, evo, uspjeli smo Božjim blagoslovom ostvariti mnoge milosne trenutke i učiniti mnoge lijepe stvari. Ali ovom prigodom ne bih htio nikako zaboraviti i moga pretčasnika, pokojnoga velečasnoga Alfreda Kolića, koji je zajedno i sa prijašnjim svećenicima, velečasnim Vinkom Tomićem, velečasnim Marijanom Pavlovićem, ostavio i ostavili svoj neizbrisivi trag. I konačno, sve vas koji ste evo danas ovdje ili nas pratite uživo preko društvenih mreža, predajem evo Božoj ljubavi i zagovoru Blažene Djevice Marije. Evo, molim Gospodina da i dalje vodi moje korake i da kao dosad sve ono što činim da bude na slavu njegovu i na dobro duša koje su mi povjerene. I ono što mogu reći, evo, uistinu, neka vas dobri Bog blagoslovi i neka vas prati zagovor naše bezgrešne Gospe i Kraljice mira. Dragi naš župniče, evo dopustite mi još samo par riječi na kraju. Evo, pripala mi je ta čast da, evo, još jednom u ime cijele naše župne zajednice da vam čestitam na 25. godišnjici svećeništva. Evo, zaista
zaista se radujemo skupa s vama na ovome danu i evo zahvalni smo na svećeničkom pozivu i samom mislom danas želimo Bogu zahvaliti za vašu pastirsku službu i za sve ono što činite, evo pogotovo kad ste došli u našu župu. Kad ste došli u našu župu, evo bila je jedna teška situacija, mi smo svi bili potreseni zbog iznenadne bolesti i kasnije smrti našeg dragog župnika, veličasnog Alfreda Kolića. Nažalost, slična nam se situacija ponovila i kasnije sa našom dragom sestrom Slavicom Tubak. Hvala vam što ste bili nam blizu u tim situacijama, što ste stvarno zaista uvijek našli pravu riječ utjehe i ohrabrenja u tim situacijama. Znamo da ste završili medicinsku školu, ali ono što je bitno, što ste u tim teškim trenucima vidjeli i liječili naše duhovne rane. Na tome vam zaista od srca hvala. Hvala vam također što koristite svaku situaciju, i kroz mise, kroz tjedan, da nakon evanđelja izdvojite vrijeme za propovjed, što koristite svaku situaciju da nas potaknete, da nam dajete kakvu riječ ohrabrenja, što nas uvijek iznova nanovo potičete da otvorimo svoja srca Gospodinu, da zaista uđemo u jedan živi odnos s njim, da osluškujemo poticaje duha. Na tome vam isto zaista od srca hvala. Hvala vam što neumorno organizirate da župa ima kvalitetne duhovne sadržaje, kvalitetne duhovne obnove koje nas sve skupa kao župnu zajednicu nas učvršćuju i izgrađuju u odnosu s Gospodinom. Sam Gospodin neka vam bude nagrada za sve to i kao i za sve drugo što ovo samo neki par stvari sam izdvojio. Hvala vam za sve drugo što činite. Neka vas Gospodin nagradi sa još barem 25 godina takvog neumornog i predanog služenja. Zaista služenja, braći, ljudima, Bogu na slavu. Neka vas u tom prate naše molitve i, kao što ste rekli, zagovor naše nebeske Majke. Hvala Mateju, hvala vam svima. Red da s vama podijelim da vidimo šta se to unutra krije. Može? Budete mi pomogli. Evo ga, tu je lijepa, jel to? Evo, to je Alba. Nama ono što nas bila treba, hvala lijepo. Marijanska mislica. Nema. I još ima neka sitnica, a evo ovo je sve za mis. Evo kompletno. Šta drugo reći, neka nas sve dragi Bog blagoslovi. Čekaj. Aha, evo što. Znači, u ime svećenika, dekanata i šire, htio bih reći, ja ću biti vrlo kratak. Samo par riječi što resi našeg Antonija. On je, prije nego što je došao ovamo, to svi znamo, bio institucija medijska. On je vrlo skroman, vrlo samozatajan i vrlo ponizan. To što kaže da mi lijepo surađujemo, to što se zdavio nije posvađao, pa niti svojim tam kapelanom Ilijom, jel tako? Ja ne znam, samo zna svađati, to je prvo. Treba naučiti svađati se.
kad nešto, on je došao u novu situaciju. Redovništvo ima svoje nekakve zakonitosti, njemu nije teško pitati. On nas zove i kad ga se savjetuje, on to prima bez nekakvu zašto, pa kaj, čisto bratski, mislim da smo kao dekanat jako puno dobili. I s njime i u isto vrijeme i Kristijan došao, tako da sam ja kao dekan Bogu zahvalan. Znate, kad u dekanatu stvarno imamo izvrsne svećenike i ovaj zapadni dio grada Zagreba počeo je rasti duhovno i po duhovnim zvanjima. Pa evo, Antonio, hvala ti. 25 godina bude brzo prošlo. Znate, kad su u jednom kanoniku došli čestitati rođendan 90. kolege sa štakama, pa daj ti Bog još 5 godina. Nemoj ti ograničavati Božju dobrotu. Daj ti još. A što reći drugo nego Bogu hvala i primimo svi Božji blagoslov. I vidimo se vanje. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite radosno u miru. Duše sveti, napoj srce povjerenja. Gdje god zoveš, daj da krenem, po morima da hodam. Ti me vodi gdje su najveće dubine, diži vjeru u visine, znam da spasitelj je